Ja bi se prije svega zahvalio stručnim službama koje su u prostornom planiranju grada Petrinje i svim svojim najbližim suradnicima koji su radili na ovom projektu. Projekat o kojem se niz godina samo priča i bojim se da jako puno ideja u našem gradu ima i da te iste ideje moramo sprovesti na način kroz jedan dio posla koji zovemo nevidljivi posao. Posao koji kad ideš ga na neki način kandidirati na razne natječaje, onda ponekad kroz godine izgubiš želju da li uopće ovakvi objekti koji su definitivno predivna baština koju treba sačuvati i izuzetno mi je žao kao gradonačelniku što smo imali jako puno ovakvih objekata koji su nam ostali ne samo devastirani, nego koji su na kraju sa svojim vrijednostima uspjeli izgraditi druge krajeve lijepe naše. To mislim na cijeli Jadran, to mislim na Istru, jer najmanje 100 korablji je završilo u drugim krajevima. Ovo je jedna od rijetkih koliko toliko sačuvanih starih pokupskih tradicijskih kuća seoskog domaćinstva i odlučili smo, ideja je, evo, gradonačelnik je nakon dugog niza godina poslije rata prepoznao vrijednost kulturne baštine našeg područja i značajne trud i vrijednosti sredstva smo potrošili upravo u ideje da prezentiramo tu našu povijest tradicijsku. Kuća je s početka 18. stoljeća, zahvaljujući donaciji učitelja Hosija, koji je donirao gradu Petrinji veliku etno zbirku, gradonačelnik je odlučio da upravo ova kuća Jurinac bude mjesto gdje će se pohraniti ta zbirka. Zahvaljujem se dobroj komunikaciji, znači, koja je odradila iz grada Petrinje prema Ministarstvu turizma, Ministarstvu kulture, gdje smo povukli 200.000 kuna. Cijeli projekat je u prvoj fazi, možemo reći, 490.000 kuna, gdje će ovaj drugi dio 300.000 kuna osigurati grad. Imamo ugovore koji su potpisani, očekujemo da će za koji dan obnova ovog objekta krenuti. Radit će renomirana građevinska firma koja ima određene certifikate, to jest licence, i mislim da, evo, na zadovoljstvo svih Petrinjki i Petrinjaca, a pogotovo svih mještana Bresta, će ovo biti jedan povijesni dragulj. Zanimljivo je da smo u nekakvim razmišljanjima i dalje nastojali da cijelo ovo revitaliziramo, cijelo staro tradicijsko domaćinstvo, pogotovo što je u blizini Sveta Barbara, koja po legendi znate da je tu sahranjena i djevojka vitez Cvijeta Brestovska, tako da mislimo osposobiti, urediti i ponovo probuditi tu našu legendu, priču i cijeli ovaj dio naselja koji pripadaju gradu Petrinji s ove strane Kupe revitalizirati, staviti u turističku ponudu. Ako budemo mogli napraviti sa mnogim udrugama zajednički projekat, a siguran sam da možemo, kako bi ovdje napravili cjelodnevne sadržaje koje bi mogli biti upravo za one ljude koji vole doći u grad Petrinju i koji bi se trebali i zadržati u gradu Petrinji i koji bi trebali nešto vidjeti. Evo, to bi po meni bila dobra priča. Želim da ovo što je gospodin Demetrović rekao da bude u tom dijelu, ali bi volio da i ide i edukacijska priča, da idu tkalačke priče, da povučemo jako puno mladih ljudi koji bi se bavili s tim vezom i koji bi iz fondova povukli sredstva, a sredstava imamo. Samo se treba dobro organizirati. Ovdje mislim da bi dobro došao i živi muzej, naše nošnje i svega onoga što možemo kroz razne manifestacije i kroz dijelove manifestacije, kroz naše Lovrenčevo i sve ostale manifestacije koju imamo kroz naše mjesne odbore, evo, napraviti. Posebno mi je drago što smo jučer otvorili radove magistralnog cjevovoda Petrinja, Brest, Mala Gorica, Žožina, Lekenik, koji je dugačak 19 km, koji će biti reda veličine 15.300.000 kuna i gdje će 300.000 kuna, gdje ćemo, evo, pokazati da ćemo ići sa distributivnim vodovima i da kroz, evo,
elementarne potrebe i sadržaje ćemo stvoriti dobre uvjete za još bolji život i za opstanak građana ovdje i mladi ljudi, što nam je konačni cilj.